Dobar večer. Ovdje se kanal Uzgledate. Dobrodošli u emisiju Oratorij svijeta. Danas se upoznajemo sa oratorijem Svetog Dominika Savija na Jerumu. Oratorij 2019 trajao je 2 tjedna. U ta 2 tjedna bile su 3 izleta. Ovogodišnje boje su narančasti, žuti, zeleni i ljubičasti. Da se pobliže upoznamo sa oratorijem, pogledajmo ovaj prilog. Poštovani gledatelji, dobrodošli u novu emisiju Ljetnog oratorija. Bok! A kapelica je u svakom trenutku otvorena za mlade. Gdje se mladi mogu odmoriti i pomoliti. A tebe čekaju Gospa i Isus. A za našu glazbu i tehniku zadužen je Ivan, poznati kao DJ Zola. Radi najbolje cumome u gradu. Da ne budemo gladni žedni, tu su naši volonteri. Koji nam kuhaju, prodaju nam sokole. I zato im puno hvala. Na ovom ljetnom oratoriju neki crtaju, mladi se igraju, a neki se i odmaraju. Na našem ljetnom oratoriju tu je i Đakon Ivan Veriga. Možeš nam par riječi reći što je to Đakon i kako se osjeća? Pa, Đakon, to znači poslužitelj, onaj koji poslužuje. A to je prva stepenica do svećeništva. Što znači da za godinu dana, u ovo doba, ako Bog da, ja ću biti svećenik. A kako se osjećam? Dobro, okej, okay, vruće. Sparno je jako. Koje ti ovako omljeno piće koje si? Pa kad sam baš žedan i kad je vruće, prva stvar na koju pomislim je kako ovaj čaša puna leda, s puno limona i puno Coca-Cola i staklenke. Ili hladna piva. Kao što sam već spomenula, bilo su 3 izleta. Prvi je bio izlet u sportske klubove. Ovogodišnji sportovi su ragbi, odbojka na pjesku, softball, frisbee, hokej na travi i nogomet. Djeca su birala 2 sporta. Za ujutro i za poslijepodne. Pa da vidimo što su sve tamo radili i čega su se sve igrali. Baš nam zanima. Dobar dan. Dobar dan. Trenutno smo na jezeru Jerunu i učimo igrati softball. Sada je 40 stupnjeva, svima nam je jako vruće. Na ovoj cesti naučiš voljeti svoj život na njoj. Prvoj se lopti daš lako smesti, na kojoj piše jedinoj ljubavi mojoj. Oči sve te vide samo tvoje boje i bude onaj osjećaj u meni da zauvijek te volim. Moja želja to je, ja pjevam glasno, a ti samo kreni. Igraj moja Hrvatska, kad te vidim ja srce mi gori, srce mi gori. Ono vatreno uvijek plantilo, neka se bori, za tebe borim. Jer te čekaju sve gore i tvoje plavo more. Tamo su djeca igrala različitih turnira iz različitih sportova, bodrili svoju ekipu. Tamo je bilo oko 900 djece, wow, kako ih je puno bilo. Bilo je puno različitih oratorija iz različitih gradova, farka. Pa pogledajmo kako su se tamo proveli. Ovo ljeto nema na more, nek
animatorica Mihajla i sad ćemo na ovaj... Pa ste se mogu slikat svoj mnogo izbavljeno? Da, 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 hvala, hvala! Otkud si ti? Ja sam Mihajla, dolazim iz oratorija na Knežiji i ja sam tamo animator. A kako se zove vaš oratorij? Dom Bosne. A kako je to biti animator? Pa biti animator je stvarno predivno i družiti se sa svojom djecom i ostalim animatorima. Mislim da je to stvarno jedno posebno iskustvo. A kako si se ovako odnosila s drugim animatorima? Super, sam se mislim animator vidi se. Na oratoriju mi je lijepo, upoznaš puno prijatelja, animatori, volonteri su dobri. Na Plitvicama je također zanimljivo jer nije tu samo naš oratorij, nego i drugi oratorij, na primjer Rijeka, Podsused, Knežija. A reci mi, koja ti je ova godina na oratoriju? Ovo mi je treća godina na oratoriju. A hoćeš li sljedeće godine biti? Pa, nekako mislim da hoću jer mi je zanimljivo i stvarno tu ima puno prijatelja, lijepo je ovdje, tako da preporučujem. A što misliš o onima koji ne žele otići oratorij jer misle da je to bez veze i da je to zapravo kuhanje na suncu? Što ti imaš reći? Pa dobro, to je nečije mišljenje, ali mislim da to stvarno nije kuhanje na suncu, tu ima i vodenih dana, tako se zabavljamo i onda smo na kraju svi mokri. Tu je zanimljivo, poznaš puno prijatelja, rekla sam da su i volonteri i animatori dobri i stvarno ono, ovdje imamo i sportove, znači radionice sportova i ono što ti se sviđa, ima dramska glazbena, tako mnoge stvari koje su tu fora i zapravo doma, da ne budeš doma samo i da ti ne bude dosadno, zato nam je ovdje zabavno i upoznaš. Hvala ti puno što si dala intervju. Nema na čemu. Hvala. Voli su se kupati na moru? Pa ko ne voli? A ti na bazenu? Da, obožavam tuneske toplice. E pa, oratorij Dominika Savija, tamo je išao ovaj utorak. Joj, da smo paradile s njima. Pa pogledajmo kako mi je bio. I kako su uživali. Dobar dan, danas smo sa oratorijem otišli u Tuheljske toplice. Trenutačno sada ručamo, a onda ćemo kasnije se odmoriti i onda ćemo ići na plivanje. Javljamo se iz vanjskog dijela Tuheljskih toplica. U vanjskom dijelu smještena su 4 bazena. Bazen za djecu, odnosno 2 bazena za djecu, veći i manji. Čekaj, što ja vidim? Trebam reći. Na našem ljetnom oratoriju tu je i Đakan Ivan Veriga. Možeš li nam par reći i reći? Nastavi, nastavi! Koju posluku poradi? Si spremna, možemo početi? Ali nisam spremna. 3, 4. Dobro jutro. Dobar dan. Dobar večer. Ovisi kada nas gledate. Dobrodošli u emisiju Oratorij svijeta. Danas ćemo se upoznati s oratorijem Dominika Savija na Jelovu. Da vidimo... Ne... Bo je blooper samo tak. Četiri, četiri.